Sredinom 2007. godine postavio sam kiberkomunist na Protopage servis koji mi je omogućio da na jednom mjestu prikazujem sve sadržaje sa različitih internet servisa koje koristim. Tako recimo u ovom tu prozorčiću se nalaze vijesti iz Google Readera, tu gore se nalaze tweetovi, ovdje u sredini se nalaze blog postovi koje pišem, tu sa strane se nalazi Doppler, gdje putujem, gdje sam bio, gdje ću ići ovdje, što sam slušao od muzike, što sam napravio od muzike i pisao muzici, ovdje su Flickr fotke, ovdje su bookmarci sa Diga, naravno ovdje su svi RSS feedovi od kuda se sve to skuplja i nešto o samom websajtu i o meni.